prvašići. Udobno se smjestite i uživajte u programu zabavne školske televizije. Hej, prvašići! Ja sam vaša olovčica. Pozdrav, moji ljepotani! Toliko sam sretna što vas ovdje vidim. Toliko sam sretna da mi se odmah piše. Samo da to nitko ne obriše. Toliko sam sretna da mi se odmah pleše. Da mi se odmah pjeva. Hej, čujem li da to netko zjeva? Bila je to samo mala šala. Od smijeha sam zamalo pala. Ono što bi sada veselilo me jako je da se svi ustanete polako. Stavite osmijeh na lice i zapjevate stihove ove pjesmice. Prvašu mali, pišem ti pismo, iako još se upoznali nismo. Sjećam se straha prvoga dana, al želim ti reći, bit ćemo s vama. Bili smo i mi baš tako mali, učili slova u igri i šali. Svakoga dana znali sve više, sretni smo sve nam na licu piše. Dođi u školu, ne boj se ništa, lice joj dječji osmijehom blista. Svaki naš korak dušu joj grije, prvaš u svakom ona se smije. Dođi u školu, ne boj se ništa, lice joj dječji osmijehom blista. Svaki naš korak dušu joj grije, prvaš u svakom ona se smije. Nakon krasne pjesmice slijedi riječ ravnateljice. Dragi moji prvašići, poštovani roditelji, djedovi i bake, dobrodošli u osnovnu školu Vladimir Nazor. Škola vas je dočekala u novom ruhu i spremna je za učenje i druženje. Želim vam puno znanja, prijateljstava, lijepih uspomena na ove učionice, igrališta, hodnike i nadasve na vaše učitelje i učiteljice. Zahvaljujem gradu Slavonskom Brodu koji je ove godine za vas osigurao kutije sa priborom za likovnu kulturu. Sigurno ćete uživati koristeći ga. Neka vam je sretan vaš prvi školski dan, a ostali neka budu ispunjeni veseljem i otkrivanjem novih znanja. Dobro nam došli i sretno. Hvala, draga ravnateljice. Ali ne, to nije sve. Još netko bi vam poželio dobrodošlicu u školu. Pozdrav, dragi prvašići, mi smo sada petašići. Znate li da se u rujnu uvijek nešto događa u našoj školi? Tada, kada rujan dođe, naša škola otvori vrata i kroz njih prođe mnogo đaka. Kao iz priče, iz knjige, sasvim nove, stižu nam đaci godine ove. I ja se sjećam svojih prvih dana. U školu me vodila mama. Trenutak je stvarno najslađi kada đaci postanu najmlađi. Kakav prvašić treba biti, zajedno ćemo kroz stihove otkriti. D kao duhovit. O kao odgovoran. B kao bistar. R kao radostan. O kao odlučan. D kao dobar. O kao osjećajan. Š kao šaljiv. L kao lijep. I kao iskren. Dobrodošli! Prvašići, stvarno, djeca su krasna. A ako škola još uvijek nekome nije jasna, nek posluša stihove što čita ih Mija. Prošle godine prvi razred je bila. Što je to škola i kakvo je mjesto, najbolje će ona znati i zato stihove prati.
Škola je mjesto gdje se često boluje od znanja ili neznanja. Škola je mjesto gdje se sanja. Prijateljstvo gradi, mio osmijeh sadi. Školo, školice, naša prijateljice. Okreni se djeci i nježno im reci. Otvorite vrata širom, pohrlite ume, zaigrajte, zapjevajte, veliki dan svoj proslavite. I opet evo jelena bijelog, što na zastavi se krije. Svakoga dana nek vam se smije i svaki, baš svaki školski dan neka vam bude vesel i radostan. Pozdrav i vama, mame i tate, djedovi i bake, što doveli ste nam đake. A meni je vrijeme, dječice, poći. Slatko i kratko druženje je bilo. Pozdravlja vas olovčica, bilo mi je milo.